druga gardijska brigada je bila razbijena, dakle nije djelovala kao cjelovito i mislim da je bila krivo, naročito oklop upotrijebljen, jer je doživio veliku katastrofu tamo kod tvornice Finel, znači u smjeru prema Petrinji, gdje je oklop bio kanaliziran, a suprotna strana je postavila dva protuoklopna položaja i praktično su 4 tenka pogođena. Dosta ih ima mnogo ranjenih. Negdje oko 10-15. Evo tu su prve zavoje, pružali sami sebi, davali su pomoć, nisu mogli, tražili su pomoć, čuli smo. Tada smo s Oljanima uništili ovaj drugi tenk, a prvi je tenk gore bestasajnim topom pogođen. Teško je što je tog istog dana poginuo zapovjednik gardijske bojne. Poginuo je zapovjednik 57. pukovnije. Poginulo je 18 ljudi na jednom mjestu. I 101. brigade u prvom naletu koja je noću dovedena na pravac djelovanja, poginulo je 7 vojnika. Pogiba savjetnik za protuoklopnu borbu, pogiba jedan zapovjednik satnije, dva zapovjednika voda pogibaju, sve to